Ko su najpopularniji pjevači sa područja bivše Jugoslavije? Evo to sam pitao umjetnu inteligenciju, pa ću vidjeti sad kakav ću odgovor dobiti. Krećemo. Evo, kao što vidite, popis je gotov. Napisali su svih 10 pjevača koje sam ja naveo, pa ćemo to vidjeti. Isto tako to ću provjeriti na Google trendovima, no prije nego što krenem na Google trendove, zamolio bi vas da se upišete kod mene ovdje ko subscriberi. Znači, subscribe, pretplati se kod mene na video. Hvala lijepo. Sada se nalazim na Google trendovima i upisao sam pojam Oliver Dragojević. Umjesto Hrvatske ovdje ćemo staviti cijeli svijet, ne samo prošlog dana, nego ćemo staviti područje ovo. To će biti za godinu dana. Mene ne zanima samo web, nego YouTube. Ćemo vidjeti kako je Oliver na YouTube. Evo, sada vidite po regijama kako je. To je što se tiče Olivera. Pogledat ćemo ko je drugi, dodat ćemo sad Zdravka Čolića. Da vidimo kako je on. Evo, za usporedbu sa Oliverom vidimo Zdravka Čolića. On je nešto slabiji. Oliver je ipak popularniji od Zdravka Čolića. Dodatno da vidimo šta kaže umjetna inteligencija Željko Joksimović. Stavit ćemo Željka Joksimovića. Željko Joksimović, srbijanski glazbenik. Evo da vidimo sad kako stoji Željko Joksimović. On je još slabiji. Znači Oliver je najpopularniji na YouTube-u, pa je tu Zdravko Čolić, pa Željko Joksimović. Da vidimo sljedeći je Dino Merlin. Dodat ćemo Dinu Merlina. Dino Merlin, bosansko-hercegovački pjevač. Da, evo ga, Dino Merlin je jako popularan, evo možete vidjeti da je čak po ovim pokazateljima i ispred Olivera. Znači Dino Merlin na YouTube je trenutno najpopularniji. I još stavit ćemo. Da vidimo kako stoji Halid Bešlić. Halid Bešlić je slabiji, on je odmah ovdje iza Dine Merlina i Olivera, ispred Zdravka Čolića. Evo to bi za sada bilo tih prvih 5. Sa YouTube pretraživanja preću na pretraživanje weba. Vidimo koja je sad tu razlika. Evo možemo vidjeti da, znači, od ovog Oliver na 3. mjestu, da je Zdravko Čolić na webu nešto popularniji od Olivera, a Dino Merlin je zadržao mjesto najpopularnije Dino Merlin. Evo, to bi za sada bilo sve. Napravit ću ja još i druge za pjevačice i za grupe. Za sada je ovo. Hvala vam lijepo.